Dobro večer, poštovani gledatelji, ja sam Ivan Katavić, u Dnevniku 3 gledajte. Koalicija za državu ulazi u vlast u Republici Srpskoj, dobili jednog ministra u budućoj vladi. Bošnjačke stranke ostaju bez većine u klubu Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske. Odbor Ujedinjenih naroda za ljudska prava u četvrtak o pokretanju istrage protiv vlasti Irana. Rudari Kreke jutro su obustavili proizvodnju nakon uplate plaće, posle podne proizvodnja nastavljena. U Banja Luci su i završene konzultacije predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i predstavnika parlamentarnih stranaka. Konzultacijama nisu pristupile oporbene stranke, SDS, PDP i Pokret za pravdu i red. Kako stvari stoje, sve stranke koje su danas bile nazočne na konzultacijama na neki će način sudjelovati u vlasti, između ostalog i Pokret za državu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik sutra će uručiti mandat Radovanu Viškoviću, starom novom mandataru, čime će početi razgovori o formiranju nove vlade. U vlast će, kako sada stvari stoje, učestvovati sve parlamentarne stranke izuzev opozicije koja se nije odazvala na današnje konsultacije uz obrazloženje da ne priznaju rezultate izbora, ali da je već sve jasno ko će činiti vladu. Spremamo se da potpišemo koalicijni sporazum koji će jasno precizirati relacije i odnose u okviru same koalicije. I odnosi će biti čisti i sa onima koji budu direktno u koalicijnom sporazumu i oni koji budu dio skupštinske većine ili podrške. Potvrdu toga da će biti u vlasti dobili smo među prvima od lidera DNS-a. Mogu da potvrdim da će DNS biti dio vladajuće većine, to smo dogovorili, da ćemo sve što se tiče vladajuće većine, vlade, skupštine, savjeta ministara dogovarati isključivo sa SNSD-om. Nova vlada bi mogla biti formirana već prve sedmice narednog mjeseca, u Demos očekuju dva ministarska mjesta dok resore neće dijeliti ni sa kim nakon dogovora da bi DNS i SPS sa SNSD-om mogli da potpišu koalicijni sporazum. Ministri koji su obnašali dva mandata više neće biti ministri, dok je Jedina Srpska izgubila jedno ministarsko mjesto jer je dobila poziciju predsjednika parlamenta. Nije poznato, Natalija Trivić je dobila podršku stranke što se tiče ministarstava i sjednice predsjedništva, ali nisu završeni pregovori, to ipak vodi premijer, pa ćemo poslije toga imati više informacija. Jedno ministarsko mjesto očekuje i Pokret za državu, dok je dogovoreno da će budžet i mogućnost zapošljavanja savjetnika imati i potpredsjednici Republike Srpske iz reda bošnjačkog i hrvatskog naroda. Pošto prvo ide izbor za potpredsjednika, o tome se razgovaralo, a naravno, pošto je gospodin Radovan Višković mandatar, onda će on ponuditi nama vjerovatno jedno ministarstvo i onda ćemo mi u sklopu koalicije razgovarati o tome ko će biti i koje ministarstvo ćemo dobiti. Ulaskom u vladu Republike Srpske Pokret za državu praktično je i potvrdio da neće podržati kandidaturu delegata za Dom naroda BiH iz reda opozicije, već će glasati za svog kandidata, što otvara mogućnost da SNSD ima 4 delegata i kontrolni paket u parlamentu. Što se tiče većine, u Narodnoj skupštini Republike Srpske vladajuća koalicija za sada ima sigurna 53 poslanika, a Dodik očekuje da će imati dvotrećinsku većinu. U Banja Luci je večeras održan i prijem u povodu stupanja na dužnost predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, kojem su uz brojne dosadašnje i buduće dužnosnike nazočili i premijerka Srbije Ana Brnabić, ministar obrane Srbije Miloš Vučević te patrijarh Srpske pravoslavne crkve Porfirije. Prethodno se Dodik osim konzultacija sa strankama sastao i sa potpredsjednicima iz reda bošnjačkog i hrvatskog naroda. Dodik je kazao da je razgovor doprinio razumijevanju međusobnih uloga i da je za njega prihvatljivo kao okvir za razgovor ono što su do sada ugovarali. Klub Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske prvi put otkad postoji neće imati mehanizam pokretanja zaštite vitalnog nacionalnog interesa. Pokret za državu nije uspio osigurati 6 od ukupno 8 bošnjačkih izaslanika, jer će u tom klubu biti 3 člana iz SNSD-a. Ipak ni jedni ni drugi tu ne vide problem nakon današnjih konzultacija kod Dodika.
Vijeće naroda Republike Srpske ima ukupno 4 kluba i 28 delegata, tačnije po 8 delegata u klubovima konstitutivnih naroda i 4 delegata iz reda ostalih. Za pokretanje zaštite vitalnog nacionalnog interesa neophodna je dvotrećinska većina, a Bošnjacima je sada dovode u pitanje SNSD-ovi Denis Šulić, Alen Šeranić i Nina Bukejlović. Šulić naglašeno podsjeća da poslanici sa osvojenim direktnim mandatima u entitetskom parlamentu, kakav je i sam, propisno predlažu svoje delegate u Vijeće naroda Republike Srpske. Naši ljudi koje mi izaberemo će štititi interese građana Republike Srpske, institucija Republike Srpske i nećemo prihvatati nikada da bezrazložno se potežu bilo kakvi vitalni nacionalni interes. Gubitak mehanizma za pokretanje vitalnog bošnjačkog interesa u Vijeću naroda Republike Srpske nije problem za Mirsada Duratovića, poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske. On će zamijeniti Denisa Šulića na mjestu potpredsjednika skupštine, a pokret za državu imaće mjesto i u entitetskoj izvršnoj vlasti, objašnjava Duratović. Podsjeća da u klubu Hrvata u Vijeću naroda nikada nije ni bilo dvotrećinske većine. Postoje drugi alati, malo duži je put, ali ne ostajemo bez alata kojima ćemo pokušati zaštititi eventualno interese Bošnjaka i Hrvata ovdje u Republici Srpskoj. Ukoliko politički predstavnici Bošnjaka ocijene da je u Narodnoj skupštini Republike Srpske ugrožen njihov vitalni nacionalni interes, apelaciju pred Entitetskim ustavnim sudom može pokrenuti i potpredsjednik Republike Srpske iz reda bošnjačkog naroda. No to neće odgoditi stupanje na snagu eventualnih spornih zakona. Novost je i to da će Čamil Duraković i Davor Pranjić biti entitetski potpredsjednici s budžetima od po 2,5 miliona maraka. Usaglašeni stavovi na nižim nivoima vlasti reflektuju se i na više. Tako pokret za državu neće podržati kandidata opozicije u Republici Srpskoj za Dom naroda BiH, što Dodik smatra dovoljnim. Kolege iz stranke Demokratske akcije čvrsto stoji iza stava da zastupnik SDA Rami Salkić, koji djeluje u klubu pokreta za državu u Narodnoj skupštini Republike Srpske, neće poduzeti ni jedan korak u tom pravcu, niti će svojim glasovanjem omogućiti SNSD-u izbor četvrtog izaslanika u klubu Srba u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Priopćeno je iz te stranke. SDA poziva i zastupnike drugih političkih partija, posebno SDP-a BiH, koji ima dva izaslanika u klubu pokreta za državu, da postupe na isti način, odnosno da izbjegnu sve zakulisne kombinacije koje će SNSD-u omogućiti izbor četvrtog izaslanika. Kolegi od OHR-a traži da eliminira diskriminirajuća rješenja zbog kojih nakon implementacije izbornih rezultata Bošnjaci i Hrvati mogu doći u situaciju da izgube mehanizme zaštite vitalnog nacionalnog interesa u Republici Srpskoj. Ne stišava se bura nakon prekida, ali kasnijeg nastavka konstituirajuće sjednice Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona. Dok pozicija i oporba optužuju jedni druge za protuustavno i nezakonito djelovanje, tajnik Skupštine ovog kantona zatražio je policijsku zaštitu u svom uredu. Više o ovom će kolega Harun Bošnjak. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona u sjedište kantona stigli su nakon poziva sekretara Skupštine Ibrahima Avdagića, koji je zbog mogućeg narušavanja javnog reda i mira i, kako je naveo u svom dopisu, očekivanja da grupa od 18 zastupnika koji su, kako navodi Avdagić, nelegalno i neustavno nastavili prekinutu sjednicu Skupštine, silom pokušaju preuzeti kabinet predsjedavajućeg, što prema ocjeni sekretara predstavlja državni udar. Avdagić je zatražio očitovanje međunarodnih zvaničnika u Bosni i Hercegovini, hitnu reakciju tužilaštva, a od premijera Zeničko-Dobojskog kantona kao ovlaštene osobe zatražuje pokretanje ocjene ustavnosti postupaka i donesenih akata u nastavku konstituirajuće sjednice Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona. Premijer Zeničko-Dobojskog kantona će učiniti sve da dođe do akata koji su usvojeni na nastavku juče sjednice. Ukoliko oni budu formalno pravno ispravni, ovjereni, protokolisani od stručne službe Skupštine, na takve akte evo premijer će uložiti apelaciju. Iz stranaka šestorke, čijih je 18 zastupnika nastavilo sjednicu, kategorično odbacuju da je bilo kršenja Ustava i Poslovnika, te da su iskoristili zakonsku i poslovničku mogućnost da kao većina u Skupštini nastave sjednicu i donose odluke.
Mi smo juče najnormalnije mogli nastaviti sjednicu, međutim ovo grubo kršenje poslovnika i ustava, a onda i povreda radnih dužnosti od strane sekretara, državnih službenika i namještenika i stručne službe su onemogućile nastavak sjednice. Mi smo danas već upoznali i visokog predstavnika. Odluke su potpuno validne, opozicija neka uputi apelaciju Ustavnom sudu i vidjet ćete i sami šta će im oni odgovoriti. O spornoj sjednici oglasili su se iz stranaka pozicije i opozicije u Zeničko-Dobojskom kantonu optužujući jedni druge za protuzakonito i neustavno djelovanje. Ono što je jedina činjenica u svemu ovome je to da se bliže rokovi za završetak određenih procesa neophodnih za implementaciju izbora u kantonu i federaciji, a koje je radio prema ustavu i zakonima, što prije treba da utvrde nadležni organi. Svakako i u narednim danima pratit ćemo dešavanja vezana za prekinutu sjednicu Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona. U Travniku je održana konstituirajuća sjednica Skupštine Srednjobosanskog kantona. Formirani su klubovi zastupnika konstitutivnih naroda i privremena skupštinska radna tijela. Novi saziv Skupštine ovog kantona činit će 11 zastupnika Stranke demokratske akcije, 9 HDZ-a BiH, 4 socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine, po 2 zastupnika Demokratske fronte, Naroda pravde, te HDZ-a 1990. Parlamentarnu većinu u ovom kantonu i u iduće 4 godine imat će dosadašnja koalicija SDA-HDZ-BiH. Parlamentarna skupština NATO-a dala je potporu euroatlantskim integracijama Bosne i Hercegovine u rezoluciji usvojenoj na sastanku u Madridu. U neobvezujućem dokumentu članice alijansije su pozvane da pojačaju potporu Bosni i Hercegovini, Gruziji i Moldovi, državama izloženim ruskom pritisku i pomognu im u izgradnji novog integriteta i otpornosti, razvoju sposobnosti i održavanju političke neovisnosti. Pored toga, parlamentarna skupština savjetovala je članicama da Rusiju zbog rata u Ukrajini proglase terorističkom državom. Najviše tijelo Ujedinjenih naroda za ljudska prava održat će hitan sastanak u četvrtak kako bi razmotrilo pokretanje međunarodne istrage. Riječ je o smrtonosnom gušenju masovnih protesta koji potresaju Iran. Sjednice će biti održane na zahtjev Njemačke i Islanda. Najmanje 378 ljudi, uključujući 47 djece, ubijeno je u gušenju prosvjeda prema Norveškoj grupi za ljudska prava Iran Human Rights. Nacrt rezolucije poziva istražitelje da prikupe i analiziraju dokaze i sačuvaju ih s ciljem budućeg kaznenog progona. U međuvremenu Iran, koji je okrivio strasne sile za prosvjede izazvane smrću žene u pritvoru moralne policije, objavio je da je 40 stranih državljana uhićeno zbog sudjelovanja u nemirima. Kosovo još nije počelo sa izdajanjem kazni za vozila sa registarskim oznakama Srbije, jer je premijer Albin Kurti na zahtjev Sjedinjenih Američkih Država primjenu te mjere odgodio za 2 dana. U Beogradu je održan niz sastanaka uz nazočnost visokih stranih dužnosnika koji su dali potporu očuvanju mira i stabilnosti na Kosovu. Srbi na Kosovu ne vjeruju da će se rješenje postići za 48 sati i najavljuju nove prosvjede. Iako je jutros na Kosovu trebalo početi provođenje mjera izdavanja novčanih kazni od 150 eura za lica koja na svojim vozilima imaju registarske oznake izdate u Srbiji, to se nije dogodilo. U posljednji čas premijer Kosova Albin Kurti je prolongirao tu mjeru za 48 sati na zahtjev Sjedinjenih Američkih Država. Nezadovoljan ishodom sastanka u Briselu, na kojem nije prihvatio prijedlog Evropske unije, uvjeren je da je moguće postići rješenje u ova 2 dana. Nije vrijeme da se priča o daljim odlaganjima. Optimisti smo i vjerujem da je potrebno ispraviti Boreljovu grešku. Velika je greška napustiti razgovor o normalizaciji odnosa i da lideri razgovaraju i dogovaraju se o tablicama, za što nismo odgovorni ni ja na Kosovu, ni Vučić u Beogradu. 48-satna odgoda nije dovoljna, rekao je američki ambasador u Srbiji Christopher Hill, koji je razgovarao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Hill je od Vučića zatražio da nastavi sa konstruktivnim dijalogom, a da je dijalog jedino rješenje, slaže se i italijanski šef diplomatije.
Jednostrane inicijative ne mogu dovesti do rješenja problema. Veoma cijenim konstruktivni stav koji je juče Srbija pokazala tokom sastanka s Boreljom. I u Prištini ću reći da nisu potrebni jednostrani potezi i inicijative. Mir je nešto što moramo da čuvamo. Želim da posebno naglasim da smo mi spremni da i u ovim trenucima damo svoj doprinos da se situacija razreši mirnim putem, ali da je jasno da Priština ne želi mirni put i dogovore, da je sve ovo posljedica njihovih unilateralnih poteza. Na Kosovu je i dalje mirno. Situacija na administrativnim prelazima je nepromijenjena. Vozila prolaze uz uobičajeno lijepljenje stikera preko simbola. Predstavnici Srba na Kosovu poručili su da žele mir i pozvali Prištinu da ne preduzima poteze koji podižu tenzije. Narodu je teror, tortura koju vrši Priština, više narodu je dosta. I narod to više neće da trpi. Imaćemo protesti i u školama, i u bolnicama, domovima zdravlja, rudnicima, dakle, apsolutno u svim institucijama. Rok za pronalaženje rješenja uveliko ističe, a na moguću eskalaciju upozorio je generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg. Poručio je da se nove tenzije i sukobi moraju izbjeći i da snage KFOR-a ostaju na oprezu. Stvoreni su uvjeti za isplatu plaća radnicima u rudnicima Kreka Tuzla, pa su rudari u drugoj smjeni nastavili jutros prekinutu proizvodnju. Očekuje se da će se uvjeti za isplatu plaća i ostalih naknada sutra ujutro stvoriti i u rudniku mrkog uglja Zenica. Dok se to ne dogodi, u tom rudniku traje radnički neposluh, odnosno potpuna obustava proizvodnje. Zeničkim i tuzlanskim rudarima potporu je dala i krovna sindikalna organizacija. Rudari su ranije najavili da će 26. studenog stupiti u opći štrajk ukoliko im do 25. ovog mjeseca ne bude isplaćena listopadska plaća. Osim redovitih plaća, rudari imaju još zahtjeva. Obustava rada postala je u rudnicima u okviru koncerna Elektroprivrede Bosne i Hercegovine gotovo uobičajena mjera za ostvarivanje osnovnih radničkih prava. To nije jedini problem sa kojim se u svakodnevnom radu suočavaju radnici rudnika Kreka i rudnika mrkog uglja Zenica. Rudnik uglja Kreka u Tuzli je svjesno napravljen problemom. Zašto ja kažem svjesno? Zato što rudari znaju u kakvim uslovima rade i svi znaju da je Kreka, kad je u pitanju, investiranje zaobiđene. I proizvodnja je mala, ali oni ako reknu nekim, ne trebaju rudnici, nek nam uplate naš staž, nek nam daju otpremnine i neki zatvore se nas tiče. Ovo više ne može ovako. Podršku obustavi rada u rudnicima dali su iz Saveza sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine. Svjesni su da to nije popularna mjera, ali drugog načina za rješavanje ovog problema ne vide. 7 dana već kasni se sa isplatom plate u rudniku mrkog uglja Zenica u Zenici, 6 dana u rudniku uglja Kreka u Tuzli. Više od toga radnici i sindikati u tim rudnicima nisu mogli ponuditi. Smatram da je proizvedena i proizvešće se bespotrebno ozbiljna šteta jednom i drugom rudniku. Neispunjavanje obaveza iz važećeg kolektivnog ugovora dolazi u trenutku kada se privode kraju pregovori oko novog. Tražimo dodatno povećanje najniže cijene rada, minimalno povećanje naknade na ime toplog obroka. Smatramo da treba kvalitetnije stimulisati rad na dane državnog praznika. Po pitanju ljudskih resursa moramo to malo preciznije i jasnije definisati kroz kolektivni ugovor, kako to poslodavac raspolaže u datom trenutku i u datoj situaciji ljudskim resursima. Kolektivni ugovor u oblasti rudarstva ističe 30. novembra. Iz sindikata se ne nadaju da će uspjeti pregovorima doći do ispunjavanja zahtjeva koji su, kako kažu, elementarni. Dodaju i da neće odustati od toga da njegov sadržaj mora biti istovjetan kolektivnom ugovoru elektroprivredne djelatnosti u Federaciji Bosne i Hercegovine. Pronaći balans između zahtjeva rudara i interesa građana Federacije Bosne i Hercegovine te iznaći rješenje koje neće dovesti u pitanje opskrbu građana električnom energijom, niti rezultirati povećanjem cijene tog energenta, u fokusu je sastanka federalnog premijera Fadila Novalića i ministra energije i rudarstva i industrije Nermina Đindića sa ravnateljem Elektroprivrede Bosne i Hercegovine Admirom Andelijom. Povod za sastanak je bio novi kolektivni ugovor za rudare i najava štrajka u rudniku Kreka. Andelija ističe da novi tekst kolektivnog ugovora uvažava ključne zahtjeve rudara,
u vezi sa povećanjem satnice i toplog obroka, ali da sindikati odbijaju uvođenje vrednovanja radnog učinka. Kad je riječ o najavi štrajka u rudniku Kreka zbog blokade bankovnog računa i upitne isplate plaće, ministar Đinđić ističe da je to rezultat sudskih presuda po tužbama radnika za plaćanje doprinosa za mirovinsko osiguranje. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine se već obvezala uvezati staž svakom radniku kako stiče uvjete za mirovinu, kazao je Đinđić. Zaposleni u rudniku i termoelektrani Gacko održali su polusatni štrajk upozorenja bez prekidanja proizvodnje tražeći povećanje plaća. Predsjednik sindikata rudnika i termoelektrane Gacko Željko Tepavčević rekao je da je osnovni zahtjev radnika povećanje plaća, povećanjem cijene rada i izmjenama kolektivnog ugovora kojima bi se radnicima u proizvodnji i onima koji rade u otežanim uvjetima rada povećale plaće. Dodao je kako radnici neće odustati od zahtjeva i da očekuju nastavak pregovora sa Elektroprivredom i Vladom Republike Srpske. Pripadnici jedinice granične policije Bosne i Hercegovine u Zvorniku jučer su na dijelu granice između mjesta Šepak i Branjevo na rijeci Drini koristeći specijalističku opremu, uključujući i dron, locirali i spasili 33 migranta iz Afganistana. Uz pomoć djelatnika civilne zaštite grada Zvornika i uporabu njihovog plovila i službenih vozila jedinice granične policije Zvornik, uspješno su spašene 33 muške osobe, objavila je granična policija Bosne i Hercegovine. 6 migranata prevezeno je u Dom zdravlja Zvornik radi ukazivanja pomoći, dok je 27 upućeno službi za poslove sa strancima. Diljem Europe poljoprivrednici koji se bave uzgojem povrća razmatraju smanjenje proizvodnje zbog ogromnih poskupljenja. Izuzetak nisu ni poljoprivrednici u Bosni i Hercegovini. Dok jedni smanjuju površine pod povrćem, drugi se okreću sjetvi kultura koje idu izravno u preradu. Što nas čeka sljedeće godine i prijeti li nam nestašica povrća? Jedan od najvećih proizvođača povrća u Bosni i Hercegovini, Mladen Lazić iz Semberskog sela Golobrdo, za narednu poljoprivrednu sezonu planira značajne izmjene. Na dijelu površina koje obrađuje papriku, krastavac i druge kulture zamijenit će cvekle i mrkva. Povećavat ćemo cvekle, povećavat ćemo neke krtolaste kulture, krastavac, s obzirom da smo okrenuli kompletnu proizvodnju prema prerađivačkoj industriji. Baš kao i Lazić i drugi proizvođači povrća ne vidi računicu u proizvodnji, pa ili smanjuju površine ili se okreću drugim kulturama. U narednoj godini očekujemo da će povrća biti manje zasijeno. Uzroci toga će sigurno biti ova skupoća repromaterijala. Znamo đubrivo 300%, 200%, gorivo 200%. I sve ostalo, sigurno će to uticati na smanjenja površine, a čim je manje zasađeno, bit će i manje povrća. Pored enormnog skoka cijena proizvodnje povrtlarima na ruku, ne ide ni vrijeme. Invazija insekata nema, šta se nije pojavljivalo i kakvih problema nismo imali ove godine u odnosu na sve prethodne godine. Jer smo imali ove godine toliko problem sa tim lisnim vašima, onda stenicama ili tačnije smrdibubama, kako ih proizvođači zovu. To će vjerovatno sve poprilično da prezimi u plasteniku. Za sada nade polažu obećani veći agrarni budžet i podršku nadležnih. U suprotnom, poskupljenje povrća i nestašice su neminovnost. Mi očekujemo da se tu poveća cijena regresa na dizel gorivo na marku, 50 veniga na marku, da bude po hektaru umjesto 100 litara da bude 200, zatim da se regresira dizel gorivo koje da se regresira vjesačko džubrivo koje prema što sve moguće cijene. Na poskupljenje energenata, gnojiva i transporta žale se i povrtlari u Francuskoj i Španiji, a iz britanskih udruženja proizvođača procjenjuju da će se proizvodnja seliti sve dalje na jug, do Maroka i dijelova Afrike. Starokršćanska Cimska bazilika datira iz doba antike i najstariji je spomenik na području Mostara, ali i jedan od najstarijih spomenika na našim prostorima.
Prva iskopavanja na Cimskoj bazilici rađena su krajem 60. godina prošlog stoljeća, a od 2004. godine je uvrštena na popis nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine. Današnjom revizijom arheoloških iskopavanja ova se monumentalna građevina želi približiti i pokazati javnosti. Do ovih se zidina dolazi kroz privatne posjede koji i okružuju nacionalni spomenik Baziliku u Cimu. Zahvaljujući projektu Muzeja Hercegovine i aktivizmu lokalnog stanovništva, počela je revizija iskapanja ove bazilike koja spada u red najpoznatijih starokršćanskih lokaliteta. Cimska bazilika datira iz doba stare antike. Vjeruje se da je nastala u razdoblju s kraja 4. pa do 6. stoljeća. Do sada je pronađeno više grobova i vjeruje se da ih ima još više. Ova bazilika ima i jedan raritet, a odnosi se na pogrebnu menzu, koja je bila povezana uz pogrebne bankete koje su odvijali u čast tih važnijih pokojnika. Ti nalazi nisu do sada otkriveni na prostoru Bosne i Hercegovine. Zbog toga i zbog njene monumentalnosti, gabarita, načina izgradnje i arheološke građe, pretpostavlja se da je riječ o biskupiji. S pravom se ovdje ubicira ta za sada ipak nepoznata biskupija i neki autori ranije tu smještaju upravo onaj sarstenterum. Na ovome području doba antike, prema dosadašnjim istraživanjima, živjela prosperitetna zajednica. Bazilika u Cimu je proglašena nacionalnim spomenikom 2004. godine, a cilj je uvrstiti je u turističku ponudu. A onda je plan, naravno struka će tu dati svoja rješenja, da se uradi jedan muzej na otvorenom, tako da svi oni posjetitelji koji dođu u grad Mostar, a ima i Bogu hvala i na pretek, da dođu ovdje i da vide što je bilo u 5. stoljeću, ko je ovdje živio, na koji način su ljudi živjeli, što su tada ovdje radili. I nadamo se u budućnosti da ćemo ovaj spomenik ugraditi jedan integracioni sistem svih ponuda u kulturnom turizmu, a evo i sa stanovišta muzeologije i ponuda Muzeja Hercegovine prema javnosti. Do tada je dug put, ali želja i volja su čvrsti. Novca za daljnje radove ne bi trebalo nedostajati, budući da je riječ o nacionalnom spomeniku. U Hrvatskom domu Herceg Stjepana Kostića u Mostaru u okviru proslave 70 godina neprekinutog umjetničkog rada Lutkarskog kazališta Mostar predstavljena je kazališna monografija pod imenom Djetinjstvo koje traje, lutkarenje, grad i mi, književnika i novinara Darka Juke. Raskošna monografija sadržajno nudi lepršav presjek 70-ljeća dugog stvaralačkog puta Lutkarskog kazališta Mostar i svih mališana koji su rasli uz njegove antologijske predstave. Monografija Lutkarskog kazališta Mostar, osim mnoštvom fotografija iz svih razdoblja kazališnog djelovanja, obiluje i tekstovima regionalno i svjetskih priznatih redatelja, scenarista i dramaturga, posvećenih upravo rođendanu Lutkarskog kazališta Mostar. Knjiga je uistinu jedan izvrstan presjek 70-ljeća dugog neprekinutog rada Lutkarskog kazališta Mostar. Utkane su dakle sve premijere i uz sve one zaigrane fotografije koje svjedoče što to kazalište uistinu jest. A to su osmjesi djece, to je učenje pravih vrijednosti i to je jedno sjedinjavanje i emocije i obrazovanje i prosvjete i jedan plemeniti rast kojemu svjedočimo i kojemu smo ovom knjigom zapravo dali pečat. Naravno, sada za povijest ostaje monografija u kojoj je opisano 168 predstava koji je bilo premjerno od 1952. premjerno izvedeno na daskama koje život znače. Drago nam je da smo uspjeli sve to sastaviti u jednu knjigu. Za kraj jedna informacija iz sporta ili kao uvod u sportske minute. Francuskinja Stephanie Frappart ušla je danas u povijest nogometa kao prva žena koja je sudila meč svjetskog prvenstva u nogometu za muškarce, kada je izašla na teren kao četvrti sudac na meču Meksika i Poljske. Frappart, Yomasita Yoshimi iz Japana i Salima Mukansanga iz Ruande se nalaze među 36 sudaca u Kataru i prve su žene izabrane za sutkinje na najvećem nogometnom turniru. Frappart je već sudila mečeve muškaraca u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo i Ligi prvaka. I toliko u dnevniku. Hvala na pozornosti i laku noć.